Slavni umjetnik Šime Strikoman snimio je poslije podne u Pakoštanima još jednu svoju milenijsku fotografiju. Na njoj je ovoga puta bio lik generala Ante Gotovine s poznatom zelenom beretkom. Za fotografiju su pozirali dragovoljci iz Pakoštana, Biograda i Draga, te žitelji tih mjesta, koji su mu i na taj način dali podršku nepuna dva tjedna uoči izricanja pravomoćne presude na Haškom sudu. Unatoč jakom jugu i prijetnji kiše danas poslije podne bilo je vrlo živo na rivi u Pakoštanima. Šime Strikoman je za svoju 317. milenijsku fotografiju tamo snimao lik generala Ante Gotovine i to u veličini od 45 puta 40 metara. Snimanje ove fotografije potaknula je udruga dragovoljaca Domovinskog rata iz Pakoštana. Pa zbog poziva prijatelja iz Draga, Pakoštana i Biograda da se pridružim, ja sam odazvao se njihovom pozivu. Mi Hrvati smo danas trebali pokazati kakvi smo na djelu. I onda kad smo bili 21. trebali smo sada pokazati. Nije samo prazno slovo na papiru, jer ovaj čovjek je bio simbol Hrvatske, kao mnogi vitezovi drugi. I danas smo mi trebali doći što u masovnijem broju. Da mi pokažemo svijetu, Englezima i svim ovim okolo Francuzima, da mi nismo oni koji zabatimo. Mi vjekovima čuvamo našu kulturu i uspjeli smo obstati ovdje. Zašto? Zato što imamo čast i poštenje. Nikad nikome nismo bili robovi i nećemo biti. Iako je Strikoman priželjkivao da se zbog umjetničkog dojma fotografije na snimanju odazove nekoliko stotina dragovoljaca s ovog područja, zajedno s mještanima okupilo se samo oko 160 ljudi. Pa već duže vremena sam ja razočaran s reakcijama branitelja na sve što se događa oko Domovinskog rata, a posebno oko ljudi koji su posebno se istaknuli njemu, kao što je i naš general Gotovina. Nažalost, ovo je slika u kojoj se trenutno, znači stanja u kojoj se trenutno nalazi braniteljska populacija. No da su za mnoge Domovinski rat i general Gotovina iznad svega, pokazuje primjer ove Pakoške koja je o svojem sumještaninu ispjevala pjesmu. Oj ti Ante, ti si naša čast, sva Hrvatska slobodna je naša. Oj ti Ante, naše miladiko, pozdravljate malo i veliko.